Ljudi, samo sam zaboravio da ću... Sam htio da vam kažem da se i ovdje izaberu 3 osobe kao u Ice Bucket Challenge-u. Ja izazivam. Ne znam kako ću izazvati. Izazivam škorpije. Bravo. Izazivam sam sebe. Izazivam. Ovo ja ne znam koga ću izazvati. Ljudi, izazivam nakon sat vremena se sjetim da snimim video i dalje mi ljuto u jeziku. Izazivam Serbian Games BL-a. Znači, ja ću mu poslati onaj video i nek ovo uradi isto, nek uradi ovo isto što sam i ja. Izazivam Muđu i izazivam nemam pojma kako ćeš izazvati. Treću osobu da izazvem je Materijem ne znam koga ću to izabrat. I još treća osoba koju ću izabrat je eto Marka Kovsa. I ljudi, to je sve što će ovog videa. Like, share, subscribe i naravno komentar i hi bye.